gubitak povjerenja građana na izborima, uzrok je pasiviziranje stranke i uzrok je zapravo gubljenje pobjedničke atmosfere koje je SDP imao. I kada još uzmemo u obzir da je čitava Republika Hrvatska pogrešnim politikama u posljednjih 25 godina dovela nas do toga da smo na začelju Europske unije u skoro svim pokazateljima, a one zemlje koje su prije 30 godina zaostale u razvoju iza nas, nažalost, danas su ispred nas. Ono što ova platforma ima za cilj, a to je zapravo tri osnovna cilja kako stvoriti zapravo jedan progresivni, moderan i uspješan SDP. Novi SDP za novu Hrvatsku i zahvaljujem svojim prijateljima i stranačkim kolegama Mišelu i Domagoju što su zapravo sukreatori ove strategije gdje smo zajedno sa niz kolegice i kolega i stranačkih, ali i lijevomislećih ljudi u Hrvatskoj pokušali stvoriti jednu platformu koja će biti zapravo preduvjet za ostvarivanje ciljeva jedne moderne središnje lijeve stranke u Republici Hrvatskoj. Tačni običnom čovjeku i mi jednostavno moramo tražiti nove modele. Nažalost, kao što svi znamo, SDP je u krizi, stranka u ozbiljnim sukobima i to sve ima svoj uzrok, ima svoje zašto, ali nažalost ima i svoje akcije. Kao čovjek pobjeda koji je pobjeđivao na svim izborima na koje do sad išao i to na dobar dio izbora sa svojim imenom i prezimenom je prije svega pokazao da zna stvoriti jednu strukturu i drago mi je da u tu strukturu se uključilo primarno jako puno načelnika, gradonačelnika koji znaju što je to što građani od nas u našim krajevima očekuju. I uzevši u obzir sve ono što je krasilo SDP u doba Ivice Račana, sve ono po čemu su nas građani ove zemlje prepoznavali, znamo da to moramo vratiti. Naravno, znamo i da moramo uzeti u obzir da je svijet u 2020. otišao podosta dalje u odnosu na to vrijeme, da su se pojavili novi modeli komuniciranja, da su se otvorile neke ekonomske, socijalne pa i društvene teme o kojima nitko do prije 20-30 godina nije razmišljao. Definitivno je da nam je potreban i novi SDP. Svašta je izrečeno u ovoj kampanji. Ja bih prije svega iskoristio ovu priliku da zahvalim svim kolegicama i kolegama od običnih članica i članova s terena, do načelnika, gradonačelnika, gradonačelnica, naših saborskih zastupnica i zastupnika, svih onih ljudi koji su sudjelovali u izradi ove platforme. SDP-u i želimo pokazati ravnopravno sudjelovanje kolegica u svim tijelima stranke, u svim stranačkim procesima i u svim odlučivanjima. U novoj Hrvatskoj, kako mi želimo graditi, nema mjesta korupciji, nema mjesta nepotizmu, nema mjesta duhu uhljebništva. Najučinkovitije demografske mjere koje želimo primijeniti su redovite plaće. Pristojne plaće od kojih radnik u Hrvatskoj može pristojno živjeti. Jer radnik, onaj živi od svoga rada, mora u Hrvatskoj moći živjeti od svoga rada. Zato ćemo obeshrabrivati, kao što je Željko rekao prije mene, ugovore na neodređeno. Želimo našim radnicima, pogotovo mladima, dati sigurnost da budućnost mogu graditi u ovoj zemlji, kroz redovite prihode, kroz pristojne prihode, da mogu živjeti od svoga rada i svoga znanja.